Ignor, znaš onako, ignor. Kako, viko si tri mjeseca tako, kako se odjedno može biti tako? Prate, jedna kapu uvijek kada je čaš. Evo ovdje. Ovdje nema šansa. Evo da mi ti čaš. Pa najmanj, pa što uzmeš najveći. Pa Ono, a onda kad se mi sve da super, ja, ovo sutra neće. Evo, to čeka.